Bogata festivalska sezona hrvatske udruge Ars Organicisscije završava Like Lika festivalom, koji se održava od 7. do 27. rujna, a uključuje 5 koncerata na 5 različitih lokacija. Otvaramo u Brinju, u najstarijoj crkvi u Gackoj, to je danas kapela Svetog Fabijana i Svetog Sebastijana, u samu povijesnu cestu Jozefinu, u centru Brinja. Tamo će nastupiti duo Hojsak i Novosel, dakle već sad međunarodna atrakcija, akcija, tambura i kontrabas, sjajan program su pripremili, dakle u 20 sati, 7. to je subota, 7. rujna u Brinju, u crkvi Svetog Fabijana i Sebastijana uz duo Hojsak i Novosel otvaramo festival. Već sutra dan smo u Novalji, u crkvi Svete Katarine, dakle 8. rujna u 20 sati nakon svete mise, povodom blagdana Male Gospe. Slušat ćemo program Gospa u hrvatskim i svjetskim pučkim pjesmama i literaturi. Sjajna sopranistica Marija Ticel, jedan od naših ponajboljih orguljaša, Alenko Punović Legetin, prekrasan opet program baš za Malu Gospu, svečani koncert očekujemo u Novalji. U župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog u Gornjem Kosinju u nedjelju 15. rujna u 19. sati nastupit će Zagrebački tamburaški kvartet, predstavljajući širokoj publici tamburicu kao akademski virtuozni instrument. Sljedeća lokacija Like Lika festivala je selo Široka Kula. U župnoj crkvi Svetog Mateja u nedjelju 22. rujna, točno u podne nakon svete mise, nastupit će uspješni međunarodno priznati barokni ansambl Muzika Viva. Program završnice 4. Like Lika festivala započinje u petak 27. rujna u 16 sati u kući Velebita izložbom fotografije divljine nastaloj u suradnji s Rewilding Velebit zakladom. Od 17.30 imamo vođeno stručno hodanje od kuće Velebit do svetišta. Ne možemo ga nazvati hodočašćem, ali neko može to i tako doživjeti, pa onda evo jedan lijepi vođeni, stručno vođeni put od jedno sat vremena gdje će publika moći saznati o prostoru, o kraju kojem se kreće, o prirodi, što je tu interesantno, što je drugačije i zanimljivo od drugih krajeva Hrvatske. I onda u 19 sati imamo lijepu jednu završnicu koja, rekla bih da je ove godine zanimljiva ta festivalska sezona jer smo ono najvrijednije nekako ostavili za kraj, pa nam je bilo motivacija cijele godine raditi do toga kraja. Dakle, u Krasnu, u svetištu Majke Božje od Krasna, u petak 27. rujna u 19 sati koncert francusko-hrvatskog ansambla Dialogos, koji će povodom Marulićeve godine, koje vlada Republike Hrvatske objavila ove godine povodom 500. obljetnice smrti oca hrvatske književnosti Marka Marulića, izvesti njegovu Juditu, jedino djelo koje pisao na hrvatskom jeziku, djelo toliko napredno ispred svoga vremena, ali mi ju slušamo kao monodramu, kao glazbenu priču na predložak teksta Marka Marulića. Like Lika festival ima i humanitarni karakter, a cilj je pomoći udruzi Sanus iz Splita usmjereno i na poboljšanje kvalitete života i djece. Usmjereno je na poboljšanje kvalitete života djece i mladih oboljelih od malignih bolesti i njihovih obitelji. Udruga je već cijelo desetljeće u potrebi za rehabilitacijskim centrom za djecu koja prođu kemoterapiju. Svi festivalski koncerti snimaju se i bit će dostupni na YouTube kanalu Like Lika festivala, kao i na digitalnim glazbenim platformama. Ulaz na sve koncerte je besplatan.